svima, danas ću vam pokazati kako da instalirate srpski ili hrvatski jezik ili bilo koji drugi jezik na Windows 7. Znači kako idemo na Start, zatim idemo na Control Panel i zatim idemo na Clock Language and Region. Ako vam se ne prikazuje kao meni kao po kategorijama, znači kliknete ovdje, možda će vam pisati large icons i izaberete category. I zatim idete na Clock Language i Region, isto i ovdje na Region Language i idemo na Keyboards and Languages. I zatim, ako već imate instalirano sa CD-a, znači onda ovdje ispod Display Languages imat ćete stavke da izaberete koji ćete jezik, znači listu jezika. Ako već imate, samo izaberete i onda idete na OK. Ako nemate, onda idete ovako kao ja, znači idete Install i Uninstall Languages i onda idemo na Install Display Languages i idemo na Launch Windows Update. I ovdje će vam, znači, pitat će vas da li želite da uključite update. Ako vam je isključen, znači uključite update i onda će on da skine sav update što je ima. I znači to će ovako izgledati, znači ovako bit će čekiranje za, provjera da li ima update-a, znači onda sačekate neko vreme dok on to sve skine, znači ako imate sporiji internet duže će trajati. I kao što vidite, kad se završi provjera i skidanje update-a, ovako će vam biti nešto i nemojte izabrati da automatski instalira, znači kako to je da izmenite, znači ovdje imate change, znači i ovdje izaberete never check for updates, poslije dok se to skida vi izmenite da bi ne bi instaliralo sve. Znači šta nam treba, znači vi imate ovdje kao 36 opcionalni updates available, možda će kod vas pisati neki drugi broj, ali isto će ovdje, znači kliknete ovdje i zatim vidite ovdje se nalaze svi paketi jezika. I šta je nama potrebno, naprimjer potreban nam je hrvatski i potreban nam je srpski, znači pošto je ovo samo na latinici ovdje moguće, ćirilica za srpski jezik se posebno skida na Microsoftovom sajtu. Znači ako ste izabrali naprimjer jezik koji želite, kliknete na OK i ovdje, naprimjer, ne želite izaberete ovih 150, ovako čekirate i kliknete OK i kao što vidite samo ona dva će se instalirati. Kliknete na Install Updates i tako ćete instalirati jezike. Kao što vidite, uspješno smo instalirali ova dva jezika. Znači, kako ćemo izabrati sada ova dva jezika? Kao što vidite, znači, vratimo se isto, idemo u onaj Control Panel, izaberemo, znači, regiju i jezike, Keyboard and Languages i, kao što vidite, pojavilo se kao Choose a Display Language, znači da izaberemo jezik. I, znači, kao što vidite, imamo ovdje listu, što sam vam rekao na početku, izaberete se hrvatski ili srpski, svejedno je, koji vi želite i kliknete na OK i znači log off, kliknete now i znači ponovo se logujete i promijenili ste uspješno, znači, engleski jezik na željeni. I još da vam pokažem kako da promijenite Windows 7 engleski jezik na srpski ćirilicu, znači za ovo ćete morati otići na Microsoftov sajt, link ću ostaviti u description i kao što vidite ovdje, znači ova datoteka, taj file je samo negdje piše da je između 2 ili 7 MB i znači gdje trebamo ići. Znači ovdje dole piše broj datoteka za preuzimanje, gdje piše preuzmi, znači ovo je ćirilica za 32 bita, a ovo je, znači, ćirilica, znači taj instalacioni program za 64 bita. Ako niste sigurni koji sistem imate, znači idete na Start, znači Computer ili My Computer i kliknete na System Properties
I ovdje ćemo pisati koji sistem imate, znači ja imam 32 bita i skinut ću znači ovaj prvi. Znači preuzmi, sačuvamo. I pokrenemo instalaciju. Znači idemo next, I accept the license terms, next i idemo i ovdje next i jezik se instalira. I moram napomenuti da biste instalirali ovaj jezik, znači morate imati Windows na engleskom ili na srpskom latinici. Ako nemate znači na ova dva primjera, onda ne možete instalirati, na primjer ako imate hrvatski, ne možete instalirati ćirilicu preko hrvatskog, znači mora imati i engleski, ne može samo hrvatski. I da ne bih dalje dužio video, srpski jezik, to jest ćirilicu, isto možete izabrati kao što sam pokazao za hrvatski i srpsku latinicu. Znači to je to i evo, pogledajte ova 3 primjera kako izgleda kada se promijeni jezik. To je to. Ćao!